imam jako pozitivne, jako dobre, prvi su utisci izuzetno pozitivni. Mi smo svakako, ja sam želio prvu moju posjetu u Unsko-sanskom kantonu da uradim nakon što se formira vlast. I evo, jedan od prvih kantona koje posjećujem jeste Unsko-sanski kanton. Želim im puno uspjeha. Što se Republike Turske tiče, Unsko-sanski kanton je mjesto koje je uvijek privlačilo i koje nas je uvijek zanimalo i do dana današnjeg je jedan veoma značajan broj projekata veoma uspješno završen. Danas sam i sa gospodinom premijerom i sa gospodinom predsjedavajućim skupštine i sa gradonačelnikom razgovarao o tome šta bismo mogli sada dalje poraditi na ovoj našoj saradnji. Za sve ono što je do sada urađeno, naravno, mi smo dali jednu vrlo afirmativnu, vrlo visoku ocjenu, a sada smo dobili uvjeravanje da ćemo u jednom ekonomskom i financijskom smislu dobiti odgovarajuću pomoć, u ovisnosti o tome koliko bude i kakvih bude projekata sa naše strane. Naravno, tu će biti stup čitave priče vezan za financijski moment preko Turkish Zira Banke. Moram reći da s pozicije predsjedavajućeg skupštine zaista da sam na neki način ohrabren jednom ovakvom posjetom ambasadora Turske, obzirom da je ovdje zaista danas na ovom sastanku bilo konkretne priče o konkretnim stvarima i projektima i koji bi trebali na neki način biti u budućnosti realizirani onako kako je premijer govorio, putem vrlo povoljnih kreditnih sredstava Turkish Zira Banke. I s druge strane, koliko je ta namjera njihova ozbiljna, govori sama činjenica, o tome će vjerojatno i sam gradonačelnik nešto reći, da je turski ambasador izrazio želju da ovdje na prostoru grada Bihać ima počasni konzulat turska vlada, i samim time je to jasna poruka, dakle, formiranje tog konzulata, dakle, to će biti jasna poruka svim građanima Unsko-sanskog kantona da turska vlada itekako vrlo ozbiljna računa na ovaj kanton i na konkretnu pomoć ovom kantonu. Turska je naša prijateljska država i mi kao država imamo dobre odnose, ali ono što smo mi danas razgovarali, to je strateška, najbitnija pitanja u ovoj zemlji, to je ekonomsko pitanje, financijsko pitanje i glavno pitanje ove vlade i svih drugih vlada na svim nivoima je pitanje kako smanjiti broj nezaposlenih, odnosno kako ljude početi zapošljavati, kako da naši mladi ne odlaze iz ove zemlje, i na tom odnosu treba i graditi prijateljstva. Da bi se to izgradilo, morate uvijek prezentirati istinu, a današnja istina na području grada Bihać, Unsko-sanskog kantona i države Bosne i Hercegovine, da ne radi gotovo 30 ili 40% ljudi, a imamo